Mladi akademski slikar iz Travnika Vilim Parić po prvi put svoja djela predstavlja i tuzlanskoj publici. Naime, izložba slika otvorena je u galeriji Kristijan Kreković, a ljubitelji umjetnosti njegova djela moći će pogledati i narednih dana. Parićeva djela se ogledaju u nedefinisanom vakumskom prostoru plavih nijansi, nekada desaturiranih do sivila, koji dodatno sublimira njegovo duboko doživljavanje svijeta oko sebe i njegovu čuvenost koja smiruje haotično raspoređene grebotine i oštro odrezane umrtljene plohe, crne i bijele boje. Ovaj mladi slikar, kako kaže, kroz jedan simbol životinje ispoljava svoje unutrašnje stanje. Kroz govor tijela tih životinja osjeti se kakvu oni zapravo poruku šalju vanjskom svijetu, jesu oni nervozne, ukočene, jesu spremne za napad. I sve to slijedi jedna, znači, jedna masa nekih nakupljenih likovnih elemenata koji zapravo predstavljaju neki nered. Taj nered, kaže Parić, predstavlja haotično stanje u kojem se danas nalazimo. On dodaje da svako na određen način nastoji poslati neku poruku svijetu, ali on svojim djelima želi samo ispoljiti svoje unutrašnje stanje. I onda sam kroz ovaj lik životinje, ajde rećemo, ja vjerujem da sam uspio, sad nisam koliko sam siguran koliko to publika i okolina shvaća, ali ja se osjećam ugodno. Parić kaže da kada je u pitanju životinja kojom prikazuje svoje emocije na djelima, zapravo je vuk samotnjak, mada dodaje, ne mora uvijek značiti da je riječ o samotnjaku, nego o životinji koja je privržena divljini i uvijek je u nekoj borbi sa vanjskim svijetom. Izložba mladog slikara bit će otvorena još najvjerovatnije 2 sedmice. Tako da će svi ljubitelji umjetnosti imati priliku i u narednim danima pogledati ova nesvakidašnja djela. Organizatori pomenutog kulturnog događaja su Hrvatsko kulturno društvo Napredak, podružnica Tuzla i Franjevački samostan Svetog Petra i Pavla u Tuzli.